Nasilje nad ženama i djevojčicama koje ostavlja teške fizičke, seksualne i psihološke posljedice predstavlja najteži oblik kršenja osnovnih ljudskih prava. Od svoje 15. godine 48% žena u Bosni i Hercegovini iskusilo je neki oblik nasilja. Nasilje nad ženama i djevojčicama posljedice je neravnopravnih odnosa u porodici i društvu gdje dominira uloga muškarca. Najčešći počinioci nasilja su intimni muški partneri. U prilog tome govore i podaci prvostepenih sudova u Bosni i Hercegovini, koji u 96% slučajeva bilježe muškarce kao počinitelje nasilja u porodici. Nasilje sprečava žene da uzmu punopravno učešće u društvu i ostavlja dugotrajne posljedice po ekonomiju i javno zdravlje. Procijenjeni godišnji troškovi odgovora na nasilje u porodici u Bosni i Hercegovini iznose 65 miliona konvertibilnih maraka. Jedan od ključnih elemenata u pružanju podrške preživjelima nasilja jesu dostupne i kvalitetne usluge koje se pružaju od strane policije, pravosuđa, sistema socijalne i zdravstvene zaštite, te specijalističke usluge kao što su smještaj u sigurnu kuću, SOS telefon, besplatna pravna pomoć i drugo. Odgovor na slučajeve nasilja zahtjeva istovremeno djelovanje ovih institucija, a svaka od njih mora odigrati svoju ulogu kako bi se preživjelo osigurala odgovarajuća zaštita, a počinitelj odgovarao za svoje postupke. Zajedno s entitetskim gender centrima i sigurnom mrežom u Bosni i Hercegovini, preko 35 lokalnih multisektorskih i koordinacionih tijela je oformljeno ili je unaprijedilo svoj rad na lokalnom nivou. Radimo na podizanju svijesti u zajednici da problem nasilja u porodici nije problem jedne porodice, nego je problem čitavog društva i svi se moramo uključiti kako bismo odgovorili na problem nasilja. U cilju stvaranja što efikasnijeg sistema zaštite žrtava nasilja u porodici nad ženama, opština Sokolac je potpisala lokalni protokol o saradnji i postupanjima u slučajevima nasilja nad ženama i u porodici. Svrha protokola i multisektorske saradnje je primarno adekvatna zaštita žrtve nasilja. Možemo da kažemo da smo ponosni da naše institucije djeluju multisektorski, da je dovoljno da žrtva nasilja se, na primjer, obrati u dom zdravlja, da će dobiti prvu medicinsku pomoć, a da će dom zdravlja alarmirati i obavijestiti sve ostale institucije koje su važne da bi se određeni problem nasilja u porodici riješio. UN Women se zalaže za unapređenje zaštite žene i djevojčica od nasilja u skladu s najvišim međunarodnim standardima. Izmjene zakonodavstva samo su dio rješenja. Ključni dio je provođenje zakona i politika kako bi ispunili svoju svrhu i osigurali zaštitu i pravdu za preživjele. U okviru ovih napora, UN Women će osigurati da ni jednoj ženi ili djevojčici ne budu uskraćena ljudska prava na osnovu njenog spola, dobi, mjesta stanovanja, etničke pripadnosti ili seksualne orijentacije.